svi znamo da se u automobilu također može vježbati. Vježbe se izvode na način... pardon. Kada je gužva, malo stanete sa strane, odmorite se i vježbajte. Pošto na nekim dužim rutama vožnje je trbuh potpuno neaktiviran, dobro je da napravimo jednu pauzu tijekom vožnje i aktiviramo mišiće abdomena. Ovdje radi rektus abdominis, vidite, dolazi do snažne kontrakcije i Martina izvrsno to demonstrira. Ako imate još možda neku loptu, možete stisniti moju šaku, možete stisnuti dakle nešto između koljena da aktivirate aduktore, unutarnju stranu bedara. A sad ćemo napraviti još jednu vježbu gdje ćete dobiti takozvani power plate efekt. Izdržaj i se vam drži. Drži. 3, 2, 1, super. Ok, opusti. Daj nam pokaži vježbe koje trebamo van auta. To naravno ako ste sami u autu ili jednostavno istjerate obitelj van na kavu. Aktivirate trbuh prema kralježnici, jednostavno izdužite nogu kroz jedan prozor, a ruku kroz drugi prozor i stegnete. A koliko auto mora biti velik? Pa znaš što, ovo se može raditi na bilo kojoj veličini auta, bitno je samo da prozori se mogu otvoriti. Tijekom sjedenja stražnja loža je neaktivirana, a stražnja, nefleksibilna stražnja loža ili krućena stražnja loža često uzrokuje bolove u lumbalnom dijelu kralježnice i zato je dobro malo istegnuti tijekom vožnje, odnosno napraviti pauzu tijekom vožnje. Bitno je zategnuti guz prema nazad, prsa vući prema gore, dakle udahom fino prsa u zrak, osvijestimo izduženost, pravilnu posturu kralježnice, udah, izdah, guramo zdjelicu daleko nazad. I vrata imaju svoju ulogu u vježbanju. Kad radimo vježbe kod auta, bilo bi poželjno da iskoristimo auto kao svojevrstan rekvizit. Udahnemo i kroz izdah kukove guramo što dalje, a istovremeno guramo ruku što više i istežemo se. Ovdje. Pa udah, aktiviramo malo bočne trbušne, udah, pa istegnuti. Za ovu priliku ćemo gepek iskoristiti za sklekove, da ne prljate dlanovi, da stavite na asfalt. Ti hoćeš reći da u stvari se može vježbati uvijek ako hoćeš i na bilo kojem mjestu. Apsolutno. Evo, iskoristit ću prostriku za jednu vježbu iz akrojoge, vrlo je atraktivnog izgleda, dobro je recimo za parove jer se povezuju na jednoj višoj razini kroz vježbanje. Evo sad ćemo na višoj razini. Da. Martina, dođi. Daj, traži dlan, upri dlanove. Mm. Idemo desno koljeno ili prema gore. Idemo upri ruke. Hop. Ma bravo.